Youtuberi, danas 24. dan kućnog programa. Danas imamo 4 vježbe. Imamo sklekovi, čučnjeve, imamo statična vježba, imamo crunchi sa stomakom. Svaka vježba radimo po 3 puta. Radimo prvu rundu po 30 puta, drugu po 20 i treću po 10. Počinimo sa prvom, sa sklekovi, znači normalni sklekovi. Idemo 30 puta. Sljedeće čučnjeve. Krećemo sa trećom vježbom, statična vježba za donji deo leđa. Gledajte da budu noge u vazduhu i ruke gore i dižemo se. Krećemo za četvrtom vježbom, crunches za stomak. To su bile te 4 vježbe što smo radili. Krećemo sljedeću rundu sa 20 puta. Krećemo sa sklekovima. Ko ne bude mogao da uradi zaredom te 20 sklekova ili već 30, neka ustane kad dođe sebi pa neka nastavi vježbu. Opet druga vježba, čučnjeve, idemo opet 20 puta.
Sad opet treća vježba, statična vježba za donji deo leđa. Bitno je da su koljena u zraku. Bitno je da dišete kako treba. Treća vežba, četvrta, crunches za stomaka. Sad, zadnja runda idemo po 10 puta, dajemo sad još jednom sve od sebe, počnemo opet sa sklekovima. Idemo, idemo odmah, druga vežba, čučnjeve. Nastavljam odmah sa trećom vježbom, statična vježba donji deo leđa. Idemo dalje, crunches. Idemo do kraja. Ljudi, to je bilo to za danas. Za danas sigurno dovoljno. Sutra nastavljamo dalje s kućnim programom. Ostavite like, ako imate još koje pitanje, pišite u komentar. Pretplatite se na YouTube kanal Welcome Fit, pa se vidimo uskoro. Pozdrav, Srđan!